Hrvatska stranka umirovljenika ima novo vodstvo u Brodsko-posavskoj županiji. Nakon što je od veljače bio povjerenik za županiju, Goran Pešut izabran je za predsjednika županijske organizacije na jučer održanoj izbornoj skupštini. Moram reći da od 7.2. kad sam izabran za povjerenika, ova 3 mjeseca smo uspjeli organizirati općinske organizacije po općinama i u gradu i danas evo, znači, smo osnovali županijsku organizaciju Hrvatske stranke umirovljenika. Sve pratio i predsjednik stranke, uvjeren da će novo vodstvo dobro zastupati interese i stavove članova i umirovljenika općenito. Ja sam zaista zadovoljan što smo u vrlo kratkom vremenu uspjeli poslije raspuštanja organizacije u Slavonskom Brodu i ovoj županiji da ponovo stavimo na noge naše organizacije ovdje u ovoj županiji i nadam se da ćemo ovaj put iz ovog izići daleko jači, siguran sam u to, i da ćemo biti zaista prepoznati na političkoj sceni ove županije. Prvenstveno će zastupati umirovljenike pred županijskom, ali i gradskim te općinskim upravama. Očekujemo od županijske vlasti da sjednemo zajedno za stol i da probamo rješavati probleme umirovljenika na našoj županiji. Moram reći da smo sa županijskom skupštinom imali i prije HSU imao dobre odnose i vjerujem da ćemo tako i nastaviti u buduće. Što se tiče grada, od grada ćemo tražiti, jer ne možemo biti samo zadovoljni da se podijeli božićnica za 150 kuna ili uskrsnica od grada, nego tražit ćemo, gradski proračun je puno veći i mislim da grad može puno više pomoći umirovljenicima na području našeg grada. Zaista su umirovljenici u vrlo teškoj situaciji na prostoru cijele Republike Hrvatske. U ovoj županiji Brodsko-posavskoj možda su u posebnoj situaciji, jer ovdje ima veliki broj umirovljenika koji imaju jako niske mirovine. Radi se o takozvanim poljoprivrednim mirovinama i to su ovi umirovljenici koji žive u ruralnim i rubnim područjima ove županije i oni žive vrlo teško, imaju mnoga pitanja koja su neriješena. Status umirovljenika posebno je težak u Slavoniji. Samim ulaskom naših predstavnika u tijela lokalne samouprave, u vijeća, gradska, općinska, odnosno županijsko vijeće, ta mogućnost se povećava, jer i na lokalnoj razini se mnoga pitanja mogu riješiti kada su u pitanju umirovljenici. Ne rješavaju se sva pitanja u Zagrebu, u Saboru, u Vladi, već i ovdje umirovljenici imaju šta za rješavati. Nadamo se da ćemo u tome biti uspješni. Jer umirovljenici su često najugroženija skupina u društvu, a pokazala je to najviše pandemija koronavirusa, ali i ovogodišnji rast cijena. Mi smo, kao što znate, prošle godine uspjeli smo zajedno sa udrugama umirovljenika u Vladi izboriti da umirovljenici dobiju takozvani COVID dodatak. Ove godine to će biti energetski dodatak, u ovom 5. mjesecu očekujemo isplatu, a oni koji primaju svoj dio mirovine iz susjednih država, oni će to dobiti u 7. mjesecu. To neće zasigurno riješiti sve probleme umirovljenika, njihovi problemi su zaista veliki. Umirovljenička populacija, mora reći da inače živi na, što se kaže, na rubu siromaštva. Znači, svaka pomoć umirovljenicima je dobro došla. Moram reći da i Vlada pomaže, Vlada Republike Hrvatske pomaže i evo sada s ovim dodacima. Ali da može biti bolje, vjerujem da može biti bolje. Znači, možemo probati da to bude stalni dodatak umirovljenicima kad je ovakva teška sada situacija, ali ne samo jednokratna pomoć. Pomoć umirovljenicima iz godine u godinu sve je nužnija, jer njihov standard pada. Rast plaća sve manje prati rast mirovina, a to je nešto na čemu će u idućem razdoblju inzistirati Hrvatska stranka umirovljenika, istaknuto je na izbornoj skupštini Brodsko-posavske županije.